Ukić iz igre, puš u igru, 15 sekundi, što želi Vranković time napraviti. 4 faula ima Roko i želi ga, sjajno. Uzeli smo loptu, Popović i prekršaj. 2 slobodna bacanja, sjajno. Marko Tomas. Bravo. Šta je htio Vranković? Spasiti od petog faula, neka Kus napravi faul. Mislim da će, Kus će ostati defanzivno i mislim da će, kad budemo imali posjed lopte, odmah vratiti Roka u kuću. Evo ga, Krstić se drži za glavu. Vratili su nam Srbi za onu loptu koju smo izgubili, da. Popović, 4 zadnja su bila slobodna bacanja, realizirana 11 sekundi 6 desetinki, prilika za nema izjednačenja. Drugi put će valjda ući za izjednačenje. Popović 70-70 i timeout, treći Ivković. Tomas Bogdanović, lopta na središnjem dijelu. Zadnji napad Srbije. Možemo li to braniti? Tepić. Ne mogu vjerovati. Pa gdje smo tu zaostali da pustimo ovakav bitek? Popović, kakva pogreška naših. I Tepić radi osobnu pogrešku. Vraća nam Tepić 5 sekundi, 6 sekundi do kraja. Kako smo zaboravili? Ne mogu vjerovati. Jer mora uvijek biti nešto tako sudbinski, prokletnički. Ne znam kako bi čovjek pogledajte ovo. Da, poklonjeno. Popović opet ima na plećima cijelu utakmicu. Bravo Marko. 5 sekundi, 9 desetinki. Nema više timeouta. Znači, idemo najprije po izjednačenje. Dobraniti se 6 sekundi, bez prekršaja. Rašić, Kus, išao je na korak Rašić i... Faul je sudac sudio. Kus je tamo faul. Sudac je sudio faul. Mislim da je Rašić u kretanju napravio korake. 1 sekunda do kraja. A nemojte nam to raditi. Padao je Kus. Možda nas, da vidimo nam. Da, u padu je mahinalno dotaknuo. Bio je faul, ja je. Ne sumnjam u to, međutim tamo kod polaska mi se čini da je Rašić napravio korake. Rašić će zabiti, naravno. Ne možemo ništa za 1 sekundu, to mogu samo Srbi. Dakle, Duda traži tajmut kog nema. Namjerno je bacio ovako u prvi obruč. Popović iz očaja preko cijelog terena i prokletstvo se nastavlja. Dakle, 1 sekundu do kraja imali smo nerješeno. Rašić, kažem, poskliznuo se, pao tamo, Kus dotaknuo Rašića, onda pravio korake na njih. Nevjerojatno kako smo izgubili ovu utakmicu. Mislim da možemo čestitati izborniku i stručnom stožeru. Odigrali su jednu sjajnu utakmicu. Joke je odradio jedan sjajan posao tokom cijele utakmice. Nikad, ne znate, kod ovih izmjena jedan igrač koji dugo sjedi na klupi kao što je sjedio Kus, riskirate puno kad vadite jednog igrača koji je već u utakmici.